Izbori u Bosni i Hercegovini 2018. godine će se održavati putem Facebooka. Prijedlog da se izbori u Bosni i Hercegovini 2018. godine održavaju putem Facebooka podnio je Armin Mujkić, ekspert za lažne profile i savjetnik gradonačelnika Zenice. On je istakao da bi ovakav način glasanja osigurao veću izlaznost mladih na izbore, koji bi bili u mogućnosti glasati iz topline svoga doma. Također još je naveo da je mnogo jeftinije organizovati izbore na Facebooku, ali i lakše za izborni inženjering, jer bugarski voz jednostavno više ne funkcioniše. U toku je prikupljanje potpisa podrške za ovu inicijativu, koja će potom biti poslata na adrese CIK-a i državnog parlamenta na izglasavanje. U slučaju da ovaj prijedlog bude i usvojen, predsjednik izborne komisije za Facebook će biti sam Vujkić. Stanovnici Zaira doniraju pitku vodu građanima Sarajeva. Kako je danas ranije pisala agencija Rugalica, da je ministar vanjskih poslova Zaira, Makombo Nkombe, izjavio da će pomoći građanima Sarajeva onoliko koliko je u njihovoj moći, nismo se odlučili istražiti ovu priču. Ovi navodi su zaista tačni i voda je već krenula iz Zaira prema Sarajevu. Voda je pakovana u kanistere kućne radinosti i ukupno će biti distribuirano preko 500 litara pitke vode. Upravo je Nkombe izjavio da ni oni nemaju puno, ali ovo malo će biti dovoljno građanima Sarajeva. Očekuje se da voda stigne u Sarajevo najkasnije u nedjelju do 14 sati, a podjela će biti organizovana na trotuaru ispred predsjedništva. Organizator podjele vode, gospodin Elmedin Konaković, zamolio je građane da dođu na vrijeme ispred predsjedništva i da stanu u red, te da se pridržavaju pravila. Prednosti prilikom preuzimanja vode će imati stanovnici sljedećih naselja: Grbavica, Breka, Hrasno i Marin Dvor. Ukoliko ostane vode, ona će se dijeliti i stanovnicima drugih naselja ako nisu bili na protestima. I druge afričke zemlje su izrazile zabrinutost i odlučile su pomoći Sarajevu koliko je to moguće, zbog dobrih diplomatskih odnosa sa bivšom Jugoslavijom, ali i zbog razumijevanja ovog problema jer se oni s tim susreću stoljećima. Vremenska prognoza. U dijelu federacije koji je ostavljen u amanet Erdoganu, sunčano i ugodno, gotovo isto kao u Turskoj, dok je u ostatku zemlje dosadna kiša. Sadržaj satiričnog karaktera, jedina istinita informacija u ovome je bila da nije bilo vijesti iz kulture, sporta, umjetnosti i društva, nije sigurno ni da će ih biti.